Svijet je u strahu. Nalazimo se usred pandemije kojoj se ne nazire kraj. Svakodnevno smo kroz medije bombardirani raznim negativnim vijestima koje u nama bude negativne emocije i pojačavaju strahove. Postoji više mogućih načina kako izaći na kraj sa ovim strahovima. Prvo, prestati pratiti medije kako im ne bismo bili izloženi. Drugo, negirati pandemiju. Sve je to izmišljeno s nekim razlogom. Teorije zavjera se rađaju. Treće, negirati znanstveno rješenje za pandemiju. Cjepivo nije rješenje. Teorije zavjera se intenziviraju. Na primjer, oni nas cjepivom žele pobiti, ili žele nas sterilizirati, ili žele nam ugraditi čip. Četvrto, prihvatiti znanstveno rješenje i cijepiti se. U koju skupinu vi spadate? Ako znanost za mene nije odgovor, onda ostajem prepušten sam sebi i osobnom imunitetu u borbi protiv opasnog virusa. Imunitet smo naravno jačali protiv slabijih virusa, pa smo opet oboljevali. Od ovog virusa se i umire. I vjerujem da svatko od nas poznaje osobe koje više nisu s nama zbog korone. Upravo svjesnost da nam ne preostaje puno prostora u borbi protiv korone dovodi ljude do zida. Kada se čovjek nađe u bezizlaznoj situaciji, onda je dodatno motiviran inzistirati upravo na svojoj opciji kao rješenju. Isključiti se, negirati situaciju, negirati znanstveno rješenje što uključuje i teorije zavjera ili prihvatiti cjepivo kao rješenje. I čini se da se najveća polarizacija događa upravo između ove posljednje dvije skupine, između protivnika i zagovornika cijepljenja. Stvaraju se etikete, ljudi se dijele na suprotstavljene tabore, nastaju vakseri i antivakseri. Međutim, ovaj medicinski izazov, biti ili ne biti, se dodatno komplicira kada se u cijelo pitanje uključi religiozna, odnosno duhovna dimenzija. Posebno za nas koji se smatramo kršćanima, ovo zdravstveno pitanje lako i brzo biva prenešeno u sferu duhovnosti i religije. To svakako nije čudno jer religiozan čovjek je treniran na svijet gledati kroz duhovne naočale. Socijalna, politička, financijska, medicinska pitanja, sve se to procjenjuje kroz duhovnu prizmu. Stvar sa religioznim ljudima biva još dodatno komplicirana kada dolazite iz zajednice koja veliki naglasak stavlja na eshatologiju, na kraj svijeta i na Kristov drugi dolazak. Za vjernike kršćanske adventističke crkve Kristov dolazak je stalni izvor nade i inspiracije, ali on je neophodno povezan sa konkretnim događajima koji će mu prethoditi i sa znacima kraja. U pravilu su ti znaci povezani s teškim vremenima koje će prethoditi samom dolasku, što uključuje prisilu nad vjernima, njihove progone, zatvaranje ili čak i pogubljivanje od strane zemaljskih autoriteta. Kada na situaciju izazvanu koronom gledate adventističkim duhovnim naočalama, onda lako i brzo dođe do ideje da se mi trenutno s koronom nalazimo u vremenu prisile, pri kojem sekularne vlasti prisilno žele cijepiti svoje stanovništvo. Ovakvo razmišljanje bi bilo na nivou teorija zavjera, kada ne bi bilo pojedinih političara koji se javno izražavaju za ovu ili onu vrstu prisile. Dakle, pitanje prisile je postalo dijelom javnog diskursa, iako prema meni poznatim informacijama još ni jedna vlada svijeta nije donijela državni zakon o obaveznom cijepljenju. Ono o čemu je riječ je više gubitak određenih društvenih privilegija za necijepljene, sve do mogućeg gubitka posla u institucijama koje na cijepljenju inzistiraju. Za adventističke kršćane pitanje korone i cijepljenja lako postaje aktualni znak kraja koji svjedoči da nas trenutni događaji uvode u sam kraj na kojem će opstati samo vjerni koji su spremni odupeti se sistemu i jasno reći ne znanstvenom rješenju za izlazak iz situacije pandemije. I pitamo se, je li korona siguran znak kraja svijeta?
Osobno vjerujem da korona svjedoči o djelovanju zla u ovom svijetu, jer zli koristi bolesti i ljudsku patnju da ljude odvrati od Boga. Međutim, nemamo konkretne sigurne naznake da je baš virus korone i cjepivo protiv njega pitanje koje će nas uvesti u sam kraj. Bolesti, pandemija, cjepiva, čak i obaveznog cijepljenja je bilo i do sada, pa svijeta i vijeka još uvijek ima. Sjećam se kada sam kao zubni tehničar u srednjoj školi morao ići obavezno se cijepiti protiv hepatitisa B. Bez tog cjepiva nije bilo moguće nastaviti obrazovanje u smjeru zubne tehnike i danas se svi zubni tehničari i zubari redovno moraju cijepiti protiv hepatitisa B. To je obaveza. Bez tog cjepiva nema tog zanimanja. Svakako da kršćanin treba biti spreman za Boga u svakom trenutku, ali inzistirati da smo baš sada na samom rubu, na kraju povijesti ovoga svijeta, nas može staviti u kategoriju ljudi koji uvijek iznova viču vuk, vuk i uvijek ponovno promaše u svojim procjenama situacije. Takvo konstantno propovijedanje o vuku čini što? Baca negativno svjetlo na pozitivnu poruku evanđelja i na samu Božju riječ, koja čini se promašuje u svojoj procjeni. Međutim, nije kriva Biblija, nego ljudi koji se postavljaju njenim tumačima. Samo jedan primjer iz novije adventističke povijesti. Naime, u 90. godinama na rubnim područjima adventizma dogodio se David Koresh, koji je u svom propovijedanju stavio naglasak na apokaliptičke dijelove pisma, povezujući ih sa aktualnim događajima i promovirajući teorije zavjera. Svojim propovijedanjima je za sebe pridobio brojne vjernike kršćanske adventističke crkve, nakon čega se sa svojim pristalicama povukao na svoj ranč u Waco, Teksasu, vjerujući da tu okuplja ljude za posljednju mesijansku bitku sa zlom koja će uvesti svijet u Kristov dolazak. U svojim teorijama o kraju svijeta su otišli toliko daleko da su čak i vladu Sjedinjenih Država izazvali na dvoboj. I u raspletu ove napete situacije sa sljedbenicima Koreša je svoje živote izgubilo gotovo 100 ljudi. Svi ovi ljudi žrtvovani su na oltaru njegove samovoljne interpretacije Biblije i teoretiziranja o trenutnim događajima. Ovakav apokaliptički pristup sadašnjosti nije stran ljudima koji čeznu za Kristovim dolaskom i u trenutnim događajima traže znakove kraja. Međutim, moramo biti svjesni da vjerska isključivost i vjerski fanatizam, kao i senzacionalizam i želja za popularnošću, sve to može voditi u smrtonosne posljedice, kao što je to bio slučaj sa Davidom Korešom i njegovim pristalicama. Moram li kategorički odbaciti dostignuća današnjih medicinskih znanosti da bi time dokazao moju lojalnost Bogu? Pa upravo adventisti imaju zdravstveno djelo kao desnu ruku evanđelja. Prihvaćanje ili odbacivanje cjepiva nije pitanje lojalnosti Bogu, nego je to prvenstveno zdravstveno pitanje. Pitanje cjepiva ili nošenje maski nema nikakve veze sa žigom zvjerinjima iz otkrivenja, jer je tamo riječ o vjernikovom odnosu s Bogom, a ne o medicinskim pitanjima. Sažmimo. Čovjek koji živi u strahu, a COVID pandemija izaziva strah, lako u pitanjima mjera suzbijanja pandemije može vidjeti odlučujuće pitanje u finalnoj duhovnoj borbi između dobra i zla. Međutim, moj osobni strah ne bi smio biti izvorom novih teorija o znacima kraja. Najzad, biblijska proročanstva nam nisu dana kako bi o njima unaprijed špekulirali i time Bogu određivaju na koji način i preko kojih pošasti on ima završiti povijest ovoga svijeta, nego proročanstva su nam dana kako bi se radovali kada se jednog dana budemo prisjećali njihovog ispunjenja. Je li moje kršćanstvo motivirano radošću spasenja ili strahovima od trenutnih pošasti? Mislim da je ovo odlučujuće pitanje koje određuje naš pogled na aktualna društveno-politička zbivanja. Ja se radujem Bogu koji spašava i koji uskoro dolazi po sve nas, ali istovremeno
Ja želim biti odgovoran član društva djelujući evanđeljem protiv strahova i koristeći Bogom dane medicinske znanosti u suzbijanju pandemije koja nas okružuje. Ono što se događa među nama jesu podjele. A upravo su podjele među kršćanima ono najžalosnije. Mi bismo trebali biti ljudi koji u evanđelju nalaze rješenje i šire drugima radosnu vijest spasenju o Bogu koji dolazi. Kristov dolazak je pred vratima i nije vrijeme za podjele. Međutim, podjele vode u narušene međuljudske odnose, narušene prijateljske, rodbinske i međuvjerničke odnose. Sve to nanosi sramotu evanđelju i umanjuje djelotvornost radosne poruke o spasenju koju bi kao kršćani trebali pronositi. Tko želi slušati ili slijediti nekoga tko sam sa sobom se stalno svađa i prepire po društvenim mrežama i drugim medijima? Stoga, moj apel je da se u našem kršćanskom navještanju fokusiramo na rješenje. A ono se nalazi u Isusu Kristu, koji je već pobjedio sile zla i koji uskoro dolazi izvući nas iz sveg zla ovoga svijeta. Fokusiranjem na zlo, na teorije zavjera, na djelovanje zla u ovom svijetu može samo pojačati naše osobne strahove i strahove onih kojima propovijedamo. A strah nije ispravan motivator za evanđelje. Zapazimo, Biblija kaže savršena ljubav izgoni strah. Isus Krist, njegova žrtva, njegovo djelo za nas, izgoni strahove. Što mi činimo kada propovijedamo evanđelje? Izgonimo li strahove ili stvaramo dodatne strahove? Ako sam vjeran Bogu samo iz straha, onda je pitanje što ću činiti i čime ću se baviti kada straha kao motivacije više ne bude. Stoga, fokusirajmo se na pozitivnu poruku evanđelja i na rješenje koje Bog ima za ljudski rod. Evanđelje i zdravstveno djelo idu ruku pod ruku u adventizmu. I to dvoje nas ne bi trebalo razjedinjavati, nego nas povezivati i udruživati nas u zajedničkoj dobrobiti za ovaj svijet koji se bori sa pandemijom i koji ne vidi izlaz. Izlaz je u Bogu i samo u Bogu. Navješćujemo Isusa Krista koji uskoro dolazi završiti sve pandemije i svo zlo i sve bolesti i sve nevolje i uvesti nas u jedan savršeni svijet. Fokus kršćanina nije na zlu, nego na Bogu. Nije na problemu, nego na rješenju. Stoga navješćujemo rješenje.